ako ima najskromnije uvjete, međutim niko nije u potpunosti zadovoljan. Imamo šator, smo postavili manje dimenzije leda, imamo 4x20, neki 6 mjeseci, to je znači prvi korak u nekom novom svjetlu hokeja, ali treba nam stalna dvorana, treba nam bar neki 9-10 mjeseci zatvorenog ovakvog ambijenta. Naš je grad inače poznat kao hokejaški klub, mi smo najstariji hokejaški klub u Hrvatskoj. Evo, tek smo ove godine dobili 2018. to je prošle sezone smo dobili dvoranu natkrivenu i sad imamo naravno napokon 9 mjeseci leda, do sad smo imali koji Sarajevo Vukovi po mjesec i po dana leda i bilo je teško. Sve se bilo dalo Medveščaku, Mladoj Zagreb, hokejaški klubovi Zagreba i mi iz Siska smo patili, sve su lagali u Medveščak. Sad se desilo to da je Medveščak bankrotirao i sad su dobri dečki domaći iz ostalih klubova da pomognu da odigraju do kraja prvenstva. Znači, po meni treba se bolje u savezu raditi. Što se tiče škole hokeja, znači sve na školu hokeja, nikakvi seniori, prve momčadi, ništa. Deca su super, tu je malo sa seniorima došlo do nekog, da kažemo, zasićenja. Igra Zvezda regionalnu ligu, Partizan nema, nažalost, seniorski tim, ja sam ga skoro igrao. Novi Sad nema, ima Vojvodina, pardon, ali je bio i MS Stars, Subotica koja je imala isto seniorski tim, sada nema, tako da sa nekih 4 do 6 klubova spali smo na 2, što samo po sebi govori da li smo zadovoljni i da li to može bolje. Po uzoru na veliki i mali hokejaši imaju svoj pozdrav. Za sportski magazin iz Sarajeva, Haris Lato.